Moje ime je Žan Pranić, ja sam voditelj sektora podrške tvrtke MR Servis. Tvrtka MR Servis osnovana je 2009. godine spajanjem tri velika servisa, M-San Servis, Rekro Servis i Electromagic Servisni centar. Trenutno zapošljavamo oko 80 djelatnika, od toga je više od 40 educiranih tehničara. Unutar našeg portfelja imamo preko 20 različitih brendova i ujedno i podršku za uređaje koje distribuira naša tvrtka, matična tvrtka M-San, poput Vivaxa, MSGV-a, M-San Industriala. MR Servis posluje na četiri različite lokacije, sjedište je u Rugvici. U Zagrebu imamo jedno sabirno mjesto i Bosch Servis. Samsung Plaza centar, jedan specijalizirani servis za popravak Samsung mobitela i televizora kojeg smo otvorili prošle godine u 10. mjesecu. I u Splitu jedno sabirno mjesto i mali servis uređaja. Radimo sa svim većim brendovima, dakle, kako sam spomenuo, Samsung, LG, Acer, HP. Popravljamo uređaje unutar jamstva po redovno, dakle, nakon kupovine uređaja, te sve vanjamstvene popravke. Trenutno smo jedini u Hrvatskoj koji je ovlašteni servis za HP uređaje, dakle, notebookove i printere. Od LG-a, dakle, servisiramo televizore, bijelu tehniku, mobilne uređaje, Acer mobitele, notebookove. Dakle, zaista veliki, široki spektar uređaja koje mi trenutno popravljamo i za koje imamo ugovore sa partnerima po cijelom svijetu. MR Servis surađuje sa srednjim školama, te učenici dolaze na ljetnu praksu kao dio obuke, zapravo dio stvaranja novih budućih djelatnika, tako da surađujemo sa školama u Dugom Selu, Zagrebu, Splitu. Većina kolega koji tu odrade praksu, ako se pokažu kao kvalitetni i marljivi učenici, a poslije toga postanu i naši djelatnici. Sada smo trenutno napravili što smo planirali za tekuću godinu. Možda u budućnosti, ako se pokaže potreba i ako tržište bude zahtijevalo, otvorimo i još neke druge sabirne centre. Uglavnom, većina naših korisnika koristi transportne službe koje mi organiziramo i prikup uređaja, dostava, dakle, na servis i povratak uređaja na lokaciju korisnika je za sve naše korisnike besplatna i organizacije MR Servisa.